o turizmu Danas i sutra. Razgovaram sa doktoricom Sašom Poljanac-Borić. Gospođo Borić, Hrvatska danas ostvaruje 7 milijardi eura turističke potrošnje. Godišnje nas posjeti oko 12 milijuna turista. Nažalost, naša mjesta sve više izgledaju kao predgrađa nekih većih europskih gradova. Betonizirana su. Kako gledate na turizam danas? Pa, turizam je u Hrvatskoj ušao u zrelu fazu razvoja. To znači da sad ga moramo početi kontrolirati. Zašto? Zato što je tendencija da se iskorištavaju novi predjeli, takozvana svježa zemljišta, i da se ti predjeli brzo ubace u tržište, dakle da se brzo komercijaliziraju. To je danas suvremeni termin. I u tom cilju naša država potiče takvo ponašanje. Se radi o brzoj zaradi, ali o srednjoročno i dugoročno teško isplativim investicijama. Primjer takvih projekata u Hrvatskoj su recimo veliki projekt koji se reklamira na sva zvona, je recimo na Brijuni Rivijera, ili recimo golf na Srđu. To su zapravo dva nekretninska projekta koji su neki kao razvojni model koji se u zadnje vrijeme poprilično promovira kod nas, iako iza tih projekata kao i s njima sličnih, kao što je recimo Hrvatski san u Dubrovačkom primorju ili recimo velike investicije o kojima se priča na otoku Ugljanu, pa koje se onda povezuju sa izgradnjom različitih podmorskih tunela. Ne postoji javna dokumentacija iz kojeg bi ljudi koji su educirani u području, specijalno u ekonomiji, turističkoj ekonomiji, mikro i mezo turističkoj ekonomiji, vidjeli kakav je karakter tih investicija s troškovne strane. Što su infrastrukturni troškovi i u koliko se godina te investicije mogu zapravo isplatiti. Još jedna dimenzija koja je bitna je da su to sve mega investicije koje preuzimaju pojedinačni takozvani developeri. Kada takve investicije preuzmu pojedinačni developeri, onda je njihova kapilarna funkcija razvojna jako mala. Jer naravno onaj ko investira veliki kapital želi i brzo vratiti svoj uloženi kapital. Prema tome, taj tip turizma u uvjetima koje ste spomenuli, 12 milijuna turista, 7 milijardi eura prihoda, iako to nije dobit, prihod je samo ono što je ušlo u Hrvatsku, jel? Točno, da. Više nije adekvatan za razvojne potrebe hrvatskog stanovništva. Znam, ali ne razumijem. Naprimjer, Španjolska je u velikoj krizi, imaju nezaposlenih mladih više nego mi. Međutim, ona je upravo do krize temeljila svoj razvoj turistički na gradnji upravo ovakvih projekata o kojem vi sad ovdje govorite kao o lošim. Oni imaju gotovo milijun neprodanih apartmana i stanova. A strateški, država smatra strateškim projektima upravo takve projekte resorta, gradnja turističkih naselja za prodaju na našim mjestima. Pa za hrvatske političke elite je karakteristično da nisu educirani u pitanjima o kojima mi raspravljamo. Ako ste vi primijetili, u cijelom nizu vlada sa obje strane političkog spektra u Hrvatskoj su u ministarstvima turizma sjedili ljudi koji nemaju političku težinu unutar samog političkog procesa. Jako je slabo oslonjena i ta labava, da tako kažem, politička i predstavnička infrastruktura u Hrvatskoj na znanost i na struku u tom sektoru. I zbog toga, naravno, iz tog manjka znanja, a vjerojatno i zbog nekih specijalnih interesa koji su ugrađeni u te procese, dolazi do jednog kontinuiranog ponavljanja tih projekata protiv kojih se sad već buni i civilno društvo. Dakle, u civilnom društvu se prepoznala opasnost takvih projekata, a vjerojatno će sustav reagirati u trenutku kad se te teze i, da tako kažem, rasprave zaoštre i kada se pojavi prva politička stranka koja će to artikulirati kao politički problem. Razgovarali smo do sada o tome kakav razvoj ne, pa kakav razvoj da. Pa, Hrvatska još uvijek ima veliki potencijal u razvoju ekonomije usluga, usko vezan turizam i sve djelatnosti koje stvaraju zapravo turistički proizvod,
ali ja mislim da se on u velikoj većini mora koncentrirati na ruralni razvoj. Zapravo ruralni razvoj je tema koju razvija Evropska unija. Ono što to znači u Hrvatskoj, to znači kapilarni razvoj. Ako u Hrvatskoj je danas djelatno 70 destinacija više manje koje su se razvile zbog toga što su u doba Jugoslavije razvile hotelske osnovne kapacitete pa se onda na to nadograđivao cijeli lanac ponude. Dakle, sada država je taj agent, mora protegnuti razvoj na destinacije koje su manje eksponirane, mora ga kontrolirati u smislu da čuva njihovu ambijentalnu vrijednost, jer je razmjenska vrijednost hrvatske ambijentalne vrijednosti na ujedinjenom evropskom tržištu ogromna zbog velike rente koju te lokacije posjeduju i mora paziti na to da uravnoteži razvoj primorske i kontinentalne Hrvatske, jer fokus Jadrana privlači pažnju investitora, ali i drugih ljudi koji nisu opremljeni, da kažem, velikim kapitalnim sposobnostima prema primorskoj Hrvatskoj. Dakle, treba stimulirati ruralni razvoj u kontinentalnoj Hrvatskoj. Tu je na prvom mjestu, naravno, Slavonija, a obnova Slavonije počinje od obnove sela, od obnove centralnih funkcija sela, dakle razvoja samih središta sela u kojem je život i u kojem se poljoprivreda mora spojiti s tim autentičnim doživljajem. Gospođo Borić, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Naš stalni suradnik, dr. Joško Belamarić, otvara za nas još jednom priču o nekretninskoj gradnji na Srđu, no na ponešto drugačiji način uobičajenog. Naime, na nedavnom zasjedanju odbora za svjetsku baštinu UNESCO-a u Dohi u Kataru raspravljalo se o projektu golfskih terena na Srđu, kao i gradnji vila i apartmana na platou poviše povijesne jezgre Dubrovnika. UNESCO traži izradu triju ključnih studija. Studiju utjecaja izgradnje golf resorta na Srđu na povijesnu baštinu, plan upravljanja povijesnom jezgrom i strategiju kruzerskog turizma kao i njihovu implementaciju. Izrada tih studija po metodologiji i standardima UNESCO-ovih smjernica i načelima održivog razvoja predstavljat će veliki pomak u strategijama budućeg upravljanja povijesnom jezgrom i njezinim okolnim prostorom. U prvom planu bit će razmatranje njihove autentičnosti i vizualnog integriteta, sintagmi koje UNESCO odnedavna stavlja u prvi plan prigodom svake nove i provere neke starije valorizacije kulturnog ili prirodnog dobra. Pogledajmo i poslušajmo priču doktora Joška Belamarića. Dubrovačka ladanska arhitektura fenomen je evropskih dometa. Vjerojatno najoriginalniji doprinos hrvatske kulture evropskoj baštini. Vrlo brzo su ti ljetnikovci, a bilo ih je 200, možda čak i više, standardizirani, premda toliko raznovrsni u položaju koji su u pejzažu zauzimali. Ono što je osobito važno, naglašava najprodornija istraživateljica Nada Grujić, to je da su oni vrlo brzo postali modelom za izgradnju čitavih naselja, recimo u Cavtatu, Lopudu 16. stoljeća, ili modeli za izgradnju kuća određenog sloja, recimo brodovlasnika, kapetana, peljeških u 18. stoljeću. Zapažena je mala mjera, ali velika gustoća dubrovačkih ljetnikovaca, koja je određivala i karakter dubrovačkog krajolika. U predjelima Pile i Kono, zapadno od grada, planski osmišljenom mrežom ulica formirale su se inzule unutar kojih se od 15. stoljeća do između dva svjetska rata podiglo stotinjak prigradskih ljetnikovaca, vila i kuća, najčešće hortikulturno uređenih na specifičnom iskustvu dubrovačkih renesansnih vrtova, iznimnih po načinu povezivanja arhitekture i prirode. Dojam koji su izazivali bio je u pravilu praćen ushitom. Najslikovitiji su oni pri moru s ribnjakom i orsanom za čamce. Mnogi pisci i namjernici opisuju Gruž kao prostranu sigurnu luku koja je unaokolo okičena mnogim plodnim vinogradima, veličanstvenim palačama i divnim vrtovima. Poznati su podaci o dovoženju zemlje iz Apulije i egzotičnog bilja iz južnih i istočnih krajeva. Ali oko tih gruških ljetnikovaca nije se u vrijeme kada su se gradili čuo samo cvrkut ptica i cvrčanje cvrčka. Kad vam povjesničari umjetnosti rekonstruiraju izgled gruške uvale u 15. 16. stoljeću, pred vašim očima izvire jedna arkadijska slika sa vijencem ovih ljetnikovaca nanizanih poput perli na jednoj ogrlici, sa ribnjacima, sa vrtovima, sa džardinima,
sa ljudima koji vode intelektualne razgovore u njima. Pa ipak ta atmosfera ondašnja prilično se razlikuje od one koju obično zamišljamo. Naime, praktički u svaki od tih ljetnikovaca postao jedan škver, brodogradilište, bilo ih je 12-13, plus jedno veliko državno brodogradilište. Naravno, to je sve po mjeri dubrovačkog pomorstva, mornarice, koje je početkom 16. stoljeća, sredinom 16. stoljeća u apogeju bilo prvo uopće u Mediteranu. Dakle, moramo zamisliti te ljude kako hodaju po ovim terasama i gledaju brodove, galije u kojima su dionici, koji odlaze s njihovim poslovima i njihovim nadama do krajeva Mediterana i dalje, do Atlantika, do Indije. Bilo je u zadnjih 20 godina više prijedloga za obnovu barem nekih od ljetnikovaca koji su desetljećima zapušteni. Postoji u svakom slučaju nešto čemu se moramo oduprijeti. Misao da je nešto u velikom prostoru Dubrovnika upropašteno jednom za vazda. Rehabilitacija spomeničkih kvaliteta prostora, povijesnog rada ili renesansnih ljetnikovaca čini nam se samo razumljivom. Isto tako bi moralo biti i s rehabilitacijom prostora rijeke Dubrovačke, Lapada, Gruža. Većina šteta koje su se tijekom vremena, osobito iza 1960. ili od 1990. godina dogodile, pa se i sad događaju, mogu se sanirati ili se može umanjiti njihov učinak. I to često na skali gotovo zanemarivih ulaganja. Dubrovačke ljetnikovce, dakle, treba tek, kako se to danas kaže, brendirati. I to ne zato što su oni jedan od najvažnijih segmenata nacionalne kulturne baštine, nego i zbog toga što čine jedan golemi potencijal i kulturni, i socijalni, i gospodarski. U proteklih 20 godina hrvatskim turističkim predjelima haračila je građevinsko-nekretninska industrija. Sada se ponovno najavljuje i inzistira na novoj gradnji, i to izvan mjesta i na nedurnutim predjelima, unatoč tome što je iskorištenost već postojećih hotela slaba, a krajolici sve više gube svoju vrijednost mjesta za odmor. Pitate se, pa rade li investitori onda na svoju štetu? Naravno ne, jer nam pod krinkom razvoja i zapošljavanja nude u stvari gradnju malog hotela ili igrališta za golf, te veliko apartmansko naselje i brojne vile na kojima će ostvariti goleme, neoporezive ekstra profite. Dakle, kratkoročni probitak manjine i dalje pobjeđuje interese većine na prirodnom, turističkom i gospodarskom prostoru. Sve se to radi, naravno, radi razvoja i zapošljavanja. No, je li stvarno tako? O tome više u idućim emisijama ovog ljetnog serijala Hrvatske radio televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja do idućeg utorka. To će biti taj dan, to će biti taj dan. Objesi cimer fraj, lezi pod palmu juži. Vaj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